sama svojimi gospoda i specijalne policije, KRKB, koja će aktivno sudjelovati u organizaciji ovog turnira, odnosno u njegovoj humanitarnoj dimenziji. Znate, već objavljivali smo da će kompletan prihod od prodaje ulaznica za finalnu utakmicu 15. memorijala ići u humanitarne svrhe kao potpora kućanstvu Posavske županije koje je stradalo u poplavama u prošlom mjesecu. S nama je tu i tajnik kluba koji će vam nešto više kasnije reći o pripremama za novu sezonu u onom infrastrukturalnom smislu, prije svega kontaktima s Europskom nogometnom federacijom, uradenom do sada na stadionu Pecara i onome što se još kani činiti kako bismo spremni dočekali novu sezonu. Evo, raspored znate da se sada ne ponavljamo, znate da je prva momčad na pripremama na Kupresu, da danas igra prvu pripremnu utakmicu protiv Željezničara u 16 sati. Znate i da je ždrijeb za Europsku ligu 23. lipnja, da su prve utakmice 3. i 10. srpnja. Nadamo se da će do tada biti sve spremno na Pecari. Rekao sam gospodin tajnik ću o tome nešto više malo kasnije. A evo sada ja prepuštam riječ gospodinu Zdenku Juriću, predsjednik udruge specijalne policije HRPC Bosne, koji će kazati nešto više o sudjelovanju ove udruge u organizaciji memorijala Gojka Šuška, odnosno o onome što će učiniti na poslu pretprodaje i prodaje ulaznica za ovaj turnir. Izvolite. Prije svega ja vas lijepo pozdravio u svoje osobno ime i u ime svih članova udruge specijalne policije Hrvatske Republike Bosne. S obzirom da smo mi tijekom rata u Herceg-Bosni imali postrojbu specijalne policije PU Derventa koja je okupljala sve specijalce iz Posavine, formiranjem naše udruge formirali smo i udrugu specijalne policije u Posavini. Nažalost, svi su upoznati s ovim događanjima vezano za poplave i svi su upoznati sa tim da je taj kraj jako nastradao. Između ostalog, od naše 129 specijalaca, gore 28 je poplavljeno. Mi smo sad uključili u opciju pomoći našim suborcima iz rata. Već smo imali odmah poslije poplava jednu akciju gdje smo u dva navrata, dva konvoja humanitarne pomoći dostavili našim specijalcima. U prvom mahu je to bilo 6 kombija i jedan kamion, a kasnije nekoliko dana poslije toga i jedan veliki šleper sa prikolicom. Ovim putem bi se prije svega zahvalio pučanstvu Opće Bosne na iznimno velikoj odaziv u prikupljanju pomoći našim specijalcima. Isto tako bi se zahvalio i nogometnom klubu Široki Brijeg i našem generalu i predsjedniku Širokog Brijega Zlatanu Miji Jeliću na svesrdnoj pomoći koju su nam pružili tada, a posebice na njihovom pozivu da zajedno sudjelujemo u organizaciji memorijalnog turnira i prikupljanju pomoći za naše specijalce. Ono što želimo reći da pomoć koju smo mi prikupili i koju imamo namjeru još prikupiti ide direktno ljudima sa imenom i prezimenom, znači ne ide ne u kakve centre, nego ide točno onim ljudima kojima je to potrebno, kao što je do sada išla ta pomoć. To iziskuje malo više vremena, malo više truda i pažnje, međutim svaki komad naše pomoći je došao u istinu tamo gdje treba. Dobro, hvala lijepo za početak. Dadoš prvo oko pretprodaje ulaznica, još neki detalja vezano za turnir, pa možemo prijeći možda i poslije ako ne bude pitanja na ovu drugu temu uređenja stadiona i ostalo. Ništa što se tiče ulaznica, mi smo dogovor sa udrugom specijalne policije Hrvatske Republike za Bosne, znači odlučili da oni preuzmu celokupnu tu prodaju iz ovog dijela koji će mi ovdje u klubu,
odnosno našem restoranu, pustiti u pretprodaju. Nadamo se da će biti odaziv, kao što i do sad u svim akcijama, barem što se tiče Širokog Brijega, ali evo sad smo kroz udrugu dobili malo širu dimenziju, znači pokriće i područje županije naše Zapadno-Hercegovačke i ovih drugih županija, evo kažem, nadam se da će biti odaziv dosta velik, da se prikupi značajna sredstva i što je vrlo bitno, evo što je Majo rekao, da ta pomoć će sigurno doći najpotrebnijima i vrlo nam je drago što ćemo biti dio ovoga projekta s ove strane, znači prodaje ulaznica. Dobro, onda još nešto o načinu distribucije prodaje ulaznica, kako? Pa mi ćemo ulaznice distribuirati preko naših članova, znači u ovoj akciji smo planirali da se uključi naša udruga Hercegbosanske županije u Livnu, naša udruga Zapadno-Hercegovačke županije i županije Hercegovačko-Dretvanske županije. Udruga Hercegovačko-Dretvanske županije. Znači ćemo od vrata do vrata i ja se nadam da ćemo uspjeti većinu ulaznica koje su tiskane prodati. Dobro, hvala lijepa. Evo, ja bih još Mario nadovezao se, evo nije bila tema ove presce, ali evo nogometni klub Široki Brijeg paralelno s ovom akcijom organizira akciju prikupljanja sportske opreme, znači za klubove sa područja Posavske županije, znači koji su pogođeni isto tako ovim poplavama i koji su izgubili u tim poplavama veći dio, odnosno neki klubovi su svoju opremu i rekvizite za utakmice i treninge. Znači, paralelno s ovom akcijom mi provodimo i tu akciju prikupljanja. Blagovremeno ćemo obavijestiti i medije i sve ostale. Sada ne spominjem jer neki su se klubovi iz Hrvatske uključili, neki će se tek uključiti pa da ne bi nekoga izostavili. Evo, kad ta akcija završi, to ćemo isto na vrijeme objaviti. Cijena ulaznice je 5 maraka, to isto treba napomenuti i samo se ulaznice prodaje, znači za finalnu utakmicu koja će igrati tu na PC-u. 5 maraka. 5 maraka za obje tribine, znači i sjever i jug, ista je cijena. Negdje su i svoje otiskane ulaznice generali dogovorili, znači... I još ćemo, znači to ćemo, u ložu smo stavili 50 maraka, 250 smo ulaznica samo za VIP ložu tiskali, oni će se prodavati po cijeni od 50 maraka, to isto jedna informacija. Ja isto tako iskoristio prigodu da pozovem sve braniteljske udruge i sve branitelje koji su ovog čanstva da pomoći.